Đakovački vezovi nezaobilazan su simbol Đakova, iako se održavaju od 1967. godine, ostavljaju dojam da se održavaju Đakovu već stoljećima. Prvi Đakovački vezovi održani su 2. i 3. srpnja 1967. pod vodstvom doktora Zvonimira Benčevića kao specifična prigodna turističko-kulturna manifestacija u povodu Međunarodne godine turizma pod nazivom Svečane igre Slavonije i Baranje Đakovački vezovi. Ova priredba nastala i održala se na iznimno snažnim temeljima skrbi za narodnu baštinu u Đakovu, koja je po mnogo čemu jedno od najznačajnijih središta hrvatskog folklora. U Đakovu je doslovce jedan od kulturnih imperativa skrb za narodnu baštinu, a napose se to vidjelo i u vrijeme biskupa Štrosmera, kada djeluju sakupljači narodnog blaga. I sam Štrosmer je posjedovao brojne predmete narodnog obrta, pa tako i primjerke nošnje te raznih narodnih tkanja i vezova. Svake se godine na vezovima okuplja nekoliko tisuća sudionika iz svih hrvatskih krajeva, ali i iz inozemstva, a posjetitelji mogu uživati u ljepoti narodnih običaja, nošnji, pjesme, plesa, rukotvorina, gastronomskih specijaliteta. Među atraktivnim vezovskim priredbama izdvaja se svečana povorka svih sudionika, mimohod svatovskih zaprega i jahača, programi otvaranja i zatvaranja vezova, folklorni nastupi, konjička natjecanja, gastronomski i glazbeni programi. Kako lokacijama, tako i organizacijom, Đakovački vezovi uključuju cijeli grad. Svaki stanovnik Đakova dio je organizacije, jer svaki đakovački dom i stanovnik slavi vezove. Jedinstvenost događanja je ukorijenjenost u život Đakova i svih slavonskih mjesta. Događanje koje slavljem čuva izvornu tradicijsku baštinu Hrvatske, ali joj svakom novom održanom manifestacijom udahnjuje i novi život. Tradicijska kultura Hrvatske sačuvana je upravo održavanjem ovakvog događaja. U današnjem svijetu, prepunom kreativnih i suvremenih ideja, Đakovački vezovi zadržali su svoje sudionike i posjetitelje u jednakom žaru i zanosu za tradiciju i baštinu. Đakovački vezovi manifestacija su načina života ljudi, prikazuju odnos čovjeka prema čovjeku, prema prirodi i prema zajednici. Vezovi su po domaćinstvu, mjestu održavanja, gastronomiji, glazbi i dobrodošlici odraz slavonskog čovjeka i Slavonije, ali u svojoj biti oni su hrvatsko, kulturno, turističko i nacionalno blago. Oni objedinjuju Hrvatsku i sve generacije stanovnika, od likovnih radionica za djecu, stručnih predavanja, smotre izvornog hrvatskog folklora, prezentacije gastronomije i enologije do koncerata tamburaške i zabavne glazbe. Od čitaonica do trgova i parkova, život, a onda i vezovi, utkani su u sve. Kvaliteta programskih događanja osigurava se cjelogodišnjim planiranjem i koordinacijom glavnog organizatora grada Đakova i suorganizatora turističke zajednice grada Đakova s ključnim dionicima i nositeljima glavnog i popratnih programa. Budućnost se osigurava kroz male vezove koji motiviraju, uključuju i nagrađuju djecu svih dobnih skupina kroz edukativne radionice, likovne natječaje, literarne natječaje te festival dječjeg tradicijskog stvaralaštva. Ključni element tradicijske baštine, nasljeđe i života Đakova, a time i vezova, su Lipicanci. Od prosinca 2022. multinacionalna kandidatura 8 zemalja tradicijskog uzgoja lipicanaca uvrštena je na UNESCO-ov reprezentativni popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva. Zaprežni uzgoj, zaprege, jahači i vozači zaprega imaju svoje zasluženo i veličanstveno predstavljanje upravo kod kuće, u Đakovu. Lokalna zajednica organizira vezove, a vezovi okupljaju i organiziraju lokalnu zajednicu. Ova povezanost, kako god se opisala, nije pretjerana. Za sve vezove se priprema cijelu godinu, svatko u svom području, a na vezovima predstavlja što se postiglo, proizvelo, naučilo, ali se i uči za sutra i za nove vezove. Događanje je to koje nije samo pozornica, ono je svaka ulica, svaki dom. Programski sadržaj nije slučajnost niti puki popis događanja, on je uravnotežena ponuda edukacije, prezentacije, umrežavanja, druženja.
Promišljen omjer događanja kojima se čuva etnološko, kulturno, nacionalno blago nude sadržaj za opuštanje i uživanje, ali i potiče lokalno gospodarstvo i valorizira vrednote rada lokalnog stanovništva, kako pojedinaca, tako i udruga. Više od 15 dana traje predstavljanje baštine i ljudi, od 10 do najkasnije 16 sati, pa do nitko ne gleda tada na sat. Traje program za male i velike, mlade i one malo manje mlade. Domaćini nestaju nuditi, a posjetitelji ne prestaju dolaziti. Đakovo, Đakovački vezovi i Đakovčani u zajedništvu čuvaju duh Slavonije. Oni su najljepša slika koju ste o Slavoniji ikada zamislili. To se ne organizira, to se živi. Lišeni svake površnosti, ukorijenjeni u prostori ljude, Đakovački vezovi promiču uključivost tradicijskog u suvremenost, uključivost prošlosti u budućnost, uključivost održivog turizma u turističku sadašnjost. Građani grada i sudionici stvaraju vezove cijelu godinu. O vezovima promišljaju i vezove slave. Vezovi su događaj godine za svakoga tko ih je posjetio i osjetio, upoznao sudionike, osjetio ritam ulice, poželio zaplesati kolo koje zapravo malo tko zna plesati, ali svi su jedno. Jedan krug u jednom ritmu.